Dragi stolnoteniski prijatelji, danas vam želim demonstrirati jednu super servu koja vam može donijeti veliku prednost u stolnom tenisu. Radi se o obrnutoj pendulum servi. U prethodnim videima mogli ste vidjeti kako se servira klasična pendulum serva, a sada govorimo o obrnutoj varijaciji u kojoj na suprotnu stranu vrtimo lopticu. Klasični pendulum ide od desno prema lijevo i od naprijed prema nazad. Prolazimo sa lijeve strane loptice, ako smo dešnjak, a obrnuta ide od nazad prema naprijed, odnosno od lijevo prema desno i pogađamo lopticu sa njene desne strane. Važno je da je reket opušten u ruci kako bi zglob bio fleksibilan. Važno je da lice reketa gleda prema lijevo, a ne prema desno kao u klasičnoj pendulum servi, da biste mogli pogoditi lopticu sa desne strane. Važno je da je tanak kontakt, da pri kontaktu stružemo ili, kako bi rekao, trljamo lopticu, a ne da ju guramo sa jakom snagom. Važno je samo dobro protrljati i važno je da zglob savijemo prema nazad kako bi došla snaga iz njega. Jer zapamtite ovo, snaga loptice, odnosno brzina i rotacija ne dolaze iz ruke nego iz zgloba. Pokret zgloba prema nazad u zamahu i ispaljivanje ruke prema naprijed kao klatno će postići upravo taj željeni efekt. Sada ću vam demonstrirati kako to izgleda. Iz ove serve mogu proizaći razne varijacije. Rezana kada prođemo ispod lopte, na gore kada prođemo po strani prema gore, dugačka, brza kada gađamo u bijelu liniju eksplozivno i tako dalje i tako dalje. Zašto je ova serva tako efikasna? Je zato što većina igrača, pogotovo na početnoj razini, nije naviknuta na obrnute rotacije, ne znaju kako je primiti, ne znaju kako je smiriti. Tako da s njom možete stvoriti veliku prednost, ali moram naglasiti da je potrebno za bilo koju servu da bi postala dobra puno sati ponavljanja, stotine i tisuće pokušaja dok ne bi uspjeli zapravo napraviti ono što želite. Tako da ako želite dobru servu, morate vježbati servu. Preporučam svakodnevno izdvajati vrijeme 5, 10, 15, 20 minuta i progresivno povećavati, zadavati si ciljeve i izazove kako biste napredovali u tome. Hvala vam svima koji gledate moje videe i do nekog sljedećeg videa. Stolnoteniski pozdrav!